uopće nije pravo. Osim ako ne iskoči neka igračka za sad, dakle. Inače od toga se pravi fini pekmez. Nekada su to ljudi radili. Od rijeka ima crvene male plodove. E, gule! Lucija! Je, kisali su. Lucija! Lucija, vraćaj se nazad. Malo sam se suvenira ponio. Slušajte. Kamenja. Da. I pun džep cvijeća, to jest u vrećicu. Cvijeće pa pusti u vrećicu. Lijeće ljudi s time. Lucija skupa čaj. Papije i sve kuhnja, kamijenja, ima svjetove, crvene, ljubiča se čak i dvije različite. Ovo je kuharija, a ovo je biljka stara iz ledenog doma. Prvo, Ana, ajte na početak kolone, ja ću odozada. Puštate sam, ovi vi ste puštate, možete se, jel? I nitko prije Ane ne smije, jeste čuli? A ja ću iza. Biraj teren, imaš oči, uši i nos, pa gledaj. Skolit ćeš cijelo i ništa ne znam. Da moraš opet rezati drugo. Kad napravim ovo, bit ćemo ljudi kako će to ispasti. Pa lijepo ti je ona, lijepo se vidi ovo, gledaj kak je ova lijepo. Mi sad moja ona ja... Evo ja. Sad se meni zavežem. Ja sam ga sada. Ovdje padu. Žute slabo ima. Gledaj, ko, ajde ti dovrši, gled kak je ova jadna ispala visima. Žut, čekaj, zagrabi sa žlicom u čašu, eno imaš čaše u kuhinji, trk po čašu ako nemaš. Niko nije ovdje sa. O, kakaš kak slatko! Mogu napraviti jednako, bratko? Я не в такую ногу.
slikala i snimala. Spusti na drvo. Marko, idemo put, zima je. To je dosta. Mene nije. Kad pojedeš jednu, opet u red po drugu. Thank you.